Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Dobar vam dan. Prije točno 60 godina umro je fra Ante Antić, točnije 4.3.1965. godine u 12 sati i 40 minuta u samostanu Majke Božje Lurdske u Zagrebu na Glasu svetosti. Sada ću vam nešto ispričati o fra Anti. Fra Ante je rođen u Šepurinama na otoku Prviću kod Šibenika 16. travnja 1893. godine. Od oca Tome i majke Tade. Oni su imali 10 djece, a Ante im je bio 6. dijete po redu. Za vrijeme trudnoće njegova su se majka i otac našli u smrtnoj opasnosti na Malom Čamcu u Šibenskom kanalu. Svjesni opasnosti pobješnjele oluje zavjetovali su se svetom Anti da će ako prežive i žena rodi sina, nadjenuti mu ime Ante i poslati ga da postane svećenik. U djetinjstvu je jednom prilikom vidio Franjevca. Bilo je to neobično u njegovoj župi koju je vodio biskupijski svećenik. Mali Ante je pohitio majci i rekao joj: "Htio bi biti kao onaj furešti pop." Očito je kako se njegova volja poklopila s roditeljskim zavjetom na obostrano zadovoljstvo. Kao dijete napredovao je u milosti, mudrosti i znanju. Bio je odličan učenik i ministrant. Nakon što je završio 6. razred osnovne škole, u Zatonu odlazi u Sjemenište. Godinu dana prije odlaska u Sjemenište razbolio se od tuberkuloze, koja ga je pratila cijeli život. Primljen je u Sjemenište u Sinju 1905. godine, a u novicijat 1911. godine na Visovcu. Redovničke zavjete položio je u Makarskoj, a za svećenika je zaređen u Šibeniku 29. srpnja 1917. godine. Posljednjih 10 godina bio je ispovjednik i savjetnik u samostanu Gospe Lurdske u Zagrebu od 1956. do 1965. godine. Živio je svetim i kreposnim životom, sve čineći iz ljubavi prema Bogu i čovjeku. Osobito je bio osjetljiv za nevolje ljudi koji su u potrebi. Pazio je da ne bude pogaženo ljudsko dostojanstvo. Prema svima je bio pažljiv. Trudio se organizirati ljetovanja obiteljima s brojnom djecom. Brinio se za siromašne studente. Ponekad je znao prositi za potrebite. Na srcu mu je uvijek bio čovjek. O tome svjedoče i brojne zgode. Tako je u teškim godinama Drugog svjetskog rata, koji je nemilice poharao mnoge obitelji u Makarskom primorju i ostavio mnoge nezaštićene udovice i gladnu siročad, otac Ante imao razumijevanje i uvijek nalazio načina da im pomogne. U to vrijeme velike neimaštine i gladi, jedne se noći iz Baške Vode u Makarsku uputila mlada žena kojoj je muž radio u Americi. Znala je da fra Ante dijeli odjeću, hranu i pokoji dinar. Došla je i ona isprositi nešto za prvu pričest svome malom Stipi.
Međutim, fra Ante joj nije imao što dati. Ostao je u čas u nedoumici, a onda je skinio svoj fratarski plašt i rekao joj: File, evo ti ga, pa ga raskroji i saši nešto djeci. Sa zahvalnošću žena ga je uzela da njime ogrije svoju djecu i sama ogrijana i utješena pažnjom i molitvom fra Ante. Njezin sin, koji je nosio kaputić skrojen od toga plašta, kasnije je postao fratar. Otac Ante se nije nikada zatvorio u samostan, nego se prepustio životnim izazovima s vjerom da mu ih Bog šalje. O životu oca Ante obično se ističe kako je bio svet ispovjednik i duhovni voditelj, te je ostatak života proveo ispovjedajući i duhovno prateći vjernike u samostanu Gospe Lurdske u Zagrebu. Pogrbljeni starčić, pognut na svoj štap, svjedočio je već svojom vanštinjom da život obdaren patnjom može biti sretan život. Prihvatio je patnju radosno, znajući da će se tako bolje suobličiti Kristu. Izdahnuo je 4. ožujka 1965. godine nakon što je obavio javnu ispovjed i dobio od provincijala odrješenje. Pokopan je na Mirogoju, a sprovodne obrede predvodio je kardinal Franjo Kuharić. Posmrtni ostaci premješteni su u kriptu crkve Gospe Lurdske u Zagrebu. Od 1984. godine vodi se postupak da se o ocu Anti Antiću proglasi blaženim i svetim. Kauzu je otvorio kardinal Franjo Kuharić. Slučaj se od 1995. godine vodi u Rimu. Zabilježeno je više od 5000 uslišanja, onih koji su mu se molili. Jedan je od najomiljenijih svećenika prošloga stoljeća u Hrvatskoj. Ovako je o ocu Antiću govorio Isusovac pater Ivan Kozelja, profesor filozofije. Život oca Antića božanska je umjetnina, uspjelo i divno ostvarenje evanđeoske istine. Bio je uistinu velik, ozbiljan i zreo muž, a ostao je i sačuvao do smrti jednostavnu i priprostu dušu djeteta. Bio je tako otkinut i daleko od svijeta, sav u Bogu, a u isti mah sav otvoren i u djelotvornoj ljubavi nadvijen nad konkretnim čovjekom i njegovim svagdanjim potrebama. Posve suvremen. To svjetlo ne smije oslabiti, a kamoli utrnuti. Evo, osnovana je i udruga fra Ante Antića koja ponajprije želi ostvariti cilj da on bude proglašen blažen, pa onda i svet. Pozivamo vas da i vi rad udruge pratite svojim molitvama, a prema mogućnosti i svojim dobrovoljnim novčanim prilozima. Također sa vama želimo podijeliti i jedno svjedočanstvo. Dvije sestre koje su imali majku koja je već bila u poodmaklim godinama, zapravo imala je 90 godina. Pobolijevala je, a posljednjih dana bila je posve slaba.
I te dvije sestre bile su zabrinute jer njihova majka nije htjela ni čuti za svete sakramente. Nisam ja grešna, a nisam ni slabo, ima još vremena, govorila je njihova majka. A što su dvije sestre mogle, nego počele su moliti svaka na svoj način. Jedna se utekla dobrome ocu Antiću i molila svojim riječima i vapila da majci pomogne kako bi pomogao svojoj rođenoj majci. Za vrijeme devetnice majka je po unuku poručila sestri da odmah pozove svećenika i zatražila svetu ispovijed i svetu pričest. U kući je vladalo veliko raspoloženje i veselje. Svi su bili uvjereni da je to čudo Božje po zagovoru dobroga oca Antića. Pa evo, draga braćo i sestre u Kristu, utječite se i vi fra Anti Antiću i ukoliko zadobijete svjedočanstvo po njegovome moćnome zagovoru, obavijestite njegovu udrugu o svome svjedočanstvu. Neka vas prati zagovor dobroga oca Ante Antića. Blagoslovljen vam i ugodan dan s Bogom.